Drugi susret nacionalnih vođa u četvrtak u Beogradu je poslije krvavog sukoba na Plitvičkim jezerima probudio ponovo nadu da postoji mogućnost za mirnim rješenjem jugoslovenske krize. Nacionalni lideri su u razgovoru izložili gledište o rješavanju krize i potvrdili opredjeljenje da se osigura njen miran i demokratski rasplet, da se poštuju i jačaju demokratsko-pravna uređenja Republika, kao i da se poštuje ustavno uređenje Jugoslavije sve do njegove promjene na demokratski i ustavan način. Posebno je na ovom sastanku istaknuto da se Hrvatskoj mora omogućiti da sama sređe svoje probleme, te da Srbi u Hrvatskoj rješenja za svoje probleme mogu tražiti samo u Zagrebu. Prisutni su naglasili da su hrvatsko-srpski odnosi okosnica krize, ali da se uređenje i odnosi unutar postojeće jugoslovenske zajednice ne mogu mijenjati jednostranim odlukama, a način sporazuma o budućem uređenju jugoslovenske zajednice mora podjednako da zaštiti prava svih jugoslovenskih naroda. Istovremeno je u Beogradu održana sjednica predsjedništva Jugoslavije koja je započela 2. aprila uveče, a nastavljena ujutro 3. aprila. Sjednici je predsjedavao predsjednik dr. Borisav Jović, a glavna tema sjednice je bilo razmatranje ostvarivanja odluka predsjedništva od 31. marta ove godine o normalizovanju situacije na Plitvicama. Predsjedništvo Jugoslavije je konstatiralo da su povučene sve policijske i milicijske snage dovedene sa strane i da je uspostavljeno stanje mira i reda, te da će se na tom terenu jedinice Jugoslovenske narodne armije zadržati onoliko koliko to bude potrebno i da su one dobile zadatak da osiguraju potpunu normalizaciju stanja. Na istoj sjednici je predsjednik Savezne vlade Ante Marković podnio referat o rezultatima dosadašnjih pregovora sa predsjednicima vlada svih republika o minimalnom funkcionisanju federacije do razrješenja političke krize u zemlji. O ovim pitanjima će predsjedništvo raspravljati i tokom iduće nedjelje, a u međuvremenu će savezni premijer Ante Marković obaviti dodatna usaglašavanja sa vladama svih republika.